Znači to je bilo prvobitna moja ideja koju sam predložio dragome prijatelji Anti Raosu, da bi se moglo možda nešto i napraviti, da zaposlimo određene ljude sa invaliditetom i tako dalje. Drago mi je da svojim svakodnevnim radom i sakupljanjem sapunića pridonosim zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Jednom obilasku kroz hotel vidim da se određen dio sapuna i određene drugih tekućina nepotrebno bacaju. Zašto ne upotrijebiti? Evo, lagano se stvorila ta ideja, ugodna priča na terasi hotela Park. Stvorila se da evo današnji dan imamo tu jednu sreću da možemo otvoriti ovaj pogon gdje se zaposlili naši dragi sugrađani, a posebno je drago zato što su tu uključeni i osobe sa invaliditetom. Pokazujemo da su osobe s invaliditetom građani koji imaju i snagu i potencijal i kao takvih trebamo omogućiti da se integriraju kroz rad i zapošljavanje. Ako spojimo u tome partnerstvo između institucija, vlasti i poslovnog sektora i civilnog sektora, mislim da ćemo uspjeti motivirati zajednicu da ovakve projekte i slične prepozna kao vrijednost koja će u budućnosti stvarati ne samo nova radna mjesta za osobe s invaliditetom, nego za mnoge populacije koje teže ili teško dolaze do zapošljavanja. Dobro, ja uopće ne znam sad kako bi izrazila svoje oduševljenje i svoje zadovoljstvo time što smo mi konačno došli do točke kada otvaramo u stvari jedan pogon, kada smo uspjeli zaposliti 6-7 ljudi koji se smatraju teško zapošljivima, što smo mi dokazali da nisu toliko teško zapošljivi i da osobe s invaliditetom imaju takav potencijal da društvo stvarno ih treba prestati gledati kao socijalne slučajeve.